Prvi donosimo. Tvrtka Excel za nekretnine ovršena s preko 17 milijuna kuna zbog neplaćanja koncesije na žičaru. Novac uskoro postaje gradski. Mi smo uspješno okončali cijeli pregovor za budućnost i buduće projekte, a u prošlosti smo rekli neka državne institucije odredu ono što smatraju da trebaju odrediti. Mi ćemo i jedna i druga strana poštivati odluku državnih institucija. Zatvoren natječaj za čelnu osobu Zavoda za obnovu, imena prijavljenih i rezultati bit će poznati za tjedan dana. Razgovarali smo s direktorom Agencije za gospodarenje otpadom Josipom Bačićem, koji tvrdi agencija postoji s razlogom, a rok za gradnju centra u Lučinom Razdolju je do 2022. Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji, vi pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Dubrovački gradonačelnik Mato Franković ekskluzivno je za Dubrovačku televiziju izjavio kako je proteklog tjedna naplaćeno preko 17 milijuna kuna od Excelsa nekretnina koncesionara na žičaru. Tek sad grad planira sklopiti ugovor za buduće razdoblje. Dugogodišnja trakavica oko naplate koncesije na žičaru napokon je gotova. Grad Dubrovnik je krajem proteklog tjedna dobio rješenje od Carinske uprave. Tvrtka Excel za nekretnine je ovršena s preko 17 milijuna kuna. Ono što je važno za reći je da je činjenica da je grad bio ustrajan, da je redovito prijavljivao činjenicu da Excel za koristi koncesiju žičare, odnosno upravlja žičarom bez valjane koncesije, je urodila plodom. Naime, prije par dana smo dobili rješenje Carinske uprave, izvršno rješenje, dakle, kojim se naplatilo više od 17 milijuna kuna Excelsi nekretnini, dakle, izvršena je ovrha s njihovog računa. Naplata se odnosi na razdoblje u kojem je grad Dubrovnik trebao ostvarivati prihode, no nije. Spor je pokrenulo i Državno odvjetništvo Republike Hrvatske. Za cijeli period kojim je koncesijska naknada pripadala Republici Hrvatskoj je pokrenuo sudski spor gdje se onda oni trebaju naplatiti za taj preostali iznos. Više od 17 milijuna kuna koji bi u budućem razdoblju trebali biti na računu grada već su predviđeni u gradskom proračunu. Excel za nekretnine kojima je na čelu grupacija Lukšić imaju više zemljišta i nekretnina u gradu. A najnovija događanja, siguran je gradonačelnik, neće loše utjecati na inače zadovoljavajuću suradnju. Mi smo uspješno okončali cijeli pregovor za budućnost i buduće projekte, a u prošlosti smo rekli neka državne institucije odredu ono što smatraju da trebaju odrediti. Mi ćemo i jedna i druga strana poštivati odluku državnih institucija. Za naplatu koncesije na žičaru borio se i Frankovićev prethodnik Andro Vlahušić. Između ostaloga je bio organizirani prosvjed. Gradonačelnik Franković poručuje kako sada više nema prepreka da napokon počne naplata koncesije i za buduće razdoblje. Nakon što je prošli tjedan istekao rok za podnošenje prijava za ravnatelja ili ravnateljicu Zavoda za obnovu, istražili smo kad će rezultati biti poznati. Natječaj je zatvoren prije nešto manje od tjedan dana, a imena prijavljenih još nisu poznata. Pa točne detalje ne znam, kao što znate i kao što je poznato, ja se nikad u natječaje ne miješam i evo u ovom trenutku istinu ne znam ni ko se javio na natječaj, dopuštam da se cijela procedura napravi. Na potezu je upravno vijeće koje će provjeriti prijave. Izabranog kandidata potom moraju potvrditi Ministarstvo kulture, župan te u konačnici gradsko vijeće. Posljedna instanca gradsko vijeće donosi odluku o novom ravnatelju ili ravnateljici, evo uistinu ne znam ko se sve javio, tako da to sad ne mogu detaljno komentirati, ali ono za što vjerujem i da će zavod naravno u budućnosti raditi izvanredno svoj posao, pred zavodom su veliki izazovi poput obnove Orlandovog stupa kao i brojni drugi projekti koje se nadam da će biti realizirane zajedno u suradnji sa gradom Dubrovnikom, koristeći evropska sredstva i sredstva Društva prijatelja dubrovačkih starina. Prema najavi gradonačelnika, imena prijavljenih, ali i rezultati natječaja trebali bi biti poznati kroz tjedan dana. Kako smo neslužbeno doznali, trenutna vršiteljica dužnosti Iva Carević-Peković javila se i na ovaj natječaj, no za izjave nije dostupna. Prošlog tjedna doveli smo u pitanje smisao postojanja Agencije za gospodarenje otpadom, a danas donosimo razgovor s direktorom Josipom Bačićem. Objasnio je čime se agencija bavi, ali i kada će biti gotov centar u Lučinom Razdolju. Agencija za gospodarenje otpadom osnovana je prije 11 godina i to s jednim ciljem, pokretanje centra za gospodarenje otpadom u Lučinom Razdolju. Agencija je investitor u centar za gospodarenje otpadom u Lučinom Razdolju. Znači, ona je nositelj projekta i ona je osnovana isključivo za otvaranje, pripremu dokumentacije, ishođenje svih mogućih rješenja i na kraju financiranje i
izgradnje centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Bačić je na čelo agencije došao u svibnju ove godine. Tvrtka ima 3 zaposlena, direktor tvrdi kako je zbog zahtjevnosti neophodno da se na projektu redovito radi. Nas je 3 zaposleno, mi svakodnevno imamo posla. Jedan djelatnik je bio do 2014. Nakon 2014. Zaposleno je još 2 djelatnika. Zašto nakon 2014. Zato da 2014. je išlo u idejne projekte i ishođenje lokacijskih dozvola za pretovarne stanice i sam centar. U razgovoru nam je otkrio i krajnji rok završetka radova na centru. Mi ćemo centar financirati iz programa Konkurentnost i kohezija iz europskih fondova i mi moramo centar. Centar bi trebao biti otvoren u 2022. Izgrađen i otvoren. Podsjetimo, prošlog tjedna pokušali smo osim s direktorom stupiti u kontakt i s druga 2 djelatnika, no nisu bili dostupni. Neslužbeno doznajemo i kako će agencija u budućnosti poraditi na transparentnosti, kako se svrha njihovog postojanja više ne bi dovodila u pitanje. Nakon iznenadnog prošlotjednog arheološkog otkrića Gustijerne u Lazaretima, provjerili smo kada će radovi koji su zbog spomenutog razloga zaustavljeni biti nastavljeni. Arheološko otkriće Gustijerne u Lazaretima, koji trenutačno prolaze kroz obnovu, prošlog je tjedna zaustavilo radove u kompleksu. Evo, radovi se u tom dijelu rade sa smanjenim intenzitetom, obzirom na nalazište, kako se obnavljaju lazareti putem europskih fondova. Onda istovremeno sve to skupa utječe i na prolongaciju roka izvedbe samih lazareta, tako da smo istome obavijestili SAFU, središnje tijelo koje nadzire cjelokupni proces. Iako u nešto manjem obujmu, radovi se na projektu Kreativna četvrt Dubrovnika nastavljaju, a za informacije što je točno otkriveno u Gustijerni morat ćemo pričekati konzervatore. Neće se ništa poremetiti, naravno da ćemo sve obnoviti u suradnji i sukladno konzervatorskim smjernicama, ali sve ide onako kako smo i planirali. Bespovratnim sredstvima Europske unije u iznosu višem od 25 milijuna kuna obnovit će se 3 lađe u Lazaretima, a rok za realizaciju je veljača 2019. U 3 prometne nesreće na županijskim cestama proteklog su vikenda smrtno stradale 4 osobe, dok je zabilježenih prometnih nesreća ukupno 8. Više o crnom vikendu na prometnicama Dubrovačko-neretvanske županije doznali smo u policijskoj upravi. Da, zaista u prethodnih par dana dogodilo se puno prometnih nesreća na našim prometnicama, od kojih bi svakako trebalo izdvojiti one sa smrtno stradalim osobama. Tako smo imali u petak navečer stradalog motociklistu u rijeci Dubrovačkoj, potom sinoć kasno navečer stradala 17-godišnjakinja na predjelu Radca. I jutro strano ujutro dogodila se prometna nezgoda 2 osobna vozila u Kominu, gdje su oba vozača smrtno stradali, jedan 35-godišnji muškarac iz Vrgorca i 81-godišnji iz Mostara. Savjet bi bio da pažljivo voze, da se strpe, da gužve su, vruće je i to je sve. To je sve sigurno razlog zašto se događa povećan broj nezgoda, ali pažljiva vožnja, smanjite brzinu, budite strpljivi. Više od pola milijuna kuna bespovratnih sredstava dodijeljeno je gradu Dubrovniku za energetsku obnovu zgrade dječjeg vrtića Ciciban. O svemu više doznajte u kratkome informativnom bloku vijesti. Za energetsku obnovu zgrade dječjeg vrtića Ciciban, gradu Dubrovniku dodijeljena su bespovratna sredstva u iznosu većem od pola milijuna kuna, a odobreni ukupni prihvatljivi troškovi iznose više od 1.300.000 kuna. Sredstva su osigurana u sklopu poziva Energetska obnova i korištenje obnovljivih izvora energije u zgradama javnog sektora, Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja Republike Hrvatske i Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. U sklopu programa razvoja publike Ključevi od grada, na 69. Dubrovačkim ljetnim igrama predstoje još 2 događanja. Jasna Held pripovjedat će narodne priče i bajke iz okolice Dubrovnika u utorak 21. kolovoza u 19.30 u crkvici Svetog Stjepana na Pustjerni, dok će dan nakon 22. kolovoza Lucija Vuković i Helena Puhara voditi likovnu radionicu za djecu na temu Kako percipiramo umjetnost u palači Sponza s početkom u 19.30. Ulaz na oba događanja je slobodan.
Sutra na programu Dubrovačke televizije od 19 sati pogledajte Kulturi Info, emisiju o kulturi. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Zahvaljujući gradu Dubrovniku, Dom zdravlja bogatiji je za sanitetsko kombi vozilo. Marta Vukadin. Gradonačelnik Mato Franković uručuje ključeve sanitetskog vozila ravnatelju Doma zdravlja Dubrovnik Branku Bazdanu. Mi ne čekamo nikakve probleme zajedno sa Domom zdravlja, ali zajedno, kao što ste vidjeli prethodnih mjeseci, i sa Zavodom za hitnu medicinu, sa Dubrovačkom općom bolnicom, sa Crvenim križem, djelujemo, pomažemo onoliko koliko možemo. U ovoj godini će visina pomoći iz proračuna grada Dubrovnika biti skoro 10 milijuna kuna. Dakle, uistinu se radi o značajnim sredstvima, ovom prilikom je ovo nešto više od 300 tisuća kuna. Što se tiče ovog auta, mi imamo, dakle, sanitetski prijevoz Doma zdravlja Dubrovnik pređe godišnje oko, vjerovali ili ne, 1.200.000 kilometara. Dakle, auti nam se troše i stvarno nam je ovo auto vrlo potrebno. Ovom prilikom gradonačelnik je istaknuo kako se uskoro kreće s projektom pedijatrijske ambulante u Mokošici, gdje će biti i prostor za logopeda, tako da vjerujem da nas uskoro očekuju i ti radovi, pa ćemo još, će biti uručivanja. Korisnici ovakvih vozila su naši građani, prema tome, dakle, idemo u smjeru poboljšavanja tih usluga. Ovo je još jedan u nizu projekata unutar zdravstvenog sustava u koje grad Dubrovnik kontinuirano ulaže. Pobjedom ekipe Elita nad Porporelom završila je 35. Divlja liga. Dio ozračja donosimo u minutama koje slijede. Revijalnu utakmicu Divlje lige odigrali su ekipa grada i županije, koji su s rezultatom 5:4 dobili ekipu Dubrovačkih ljetnih igara. Budući da je tu bilo i poznatih osoba i s jedne i s druge strane, bilo je prikriveno i dobrih igrača među njima, no, evo, lijepo. Potrefilo nas je, da smo svoje godine plaćali par direktora, su bivši vaterpolisti. I oni su se malo plaćali, Alena Boškovića su kupili, proslavljenog olimpijca, ali evo, nije im bilo dovoljno, sad im ostaje da treniraju godinu dana. A što se tiče finalne utakmice, zaista prekrasna je atmosfera, ona prava divija liga, emocije, pa i bude malo prođe i granicu, evo, Elita pobjedila, čestita im, a Porporela svaka čas, eto, neka pokušaju do godine. Je li se bilo teško bori protiv ljetnih igara? Jesu, jes, istina, ne bih rekao za glumce, ali prljavo, prljavi su, u moru su prljavi. Iako su se borili do samog kraja, ekipa Porporele izgubila je u četvericima s rezultatom 17:18 od ekipe Elite, koja je ove godine izborila naslov prvaka 35. Divlje lige, dok je ekipa Kokoti osvojila 3. mjesto. Sve je vaterpolo ko vaterpolo, tradicija se održava. Samo bih htio da ovi stariji malo napuste ovo, a da ovi mlađi malo preuzmu. Mi ovo igramo već dugo, dugo godina. Ove godine je bilo malo manje ekipa, ne znam zašto. Možda nije trebalo nakon ono malo nereda sa strane Porporela. Ambijent fenomenalan, otvaranje utakmice fenomenalno. Bengalke gori cijeli grad, stvarno fascinantno, a ništa, na kraju sreća bila na našoj strani i zasluženo pobjedili. Dodjelom pehara i medalje završena je 35. Divlja liga, a uz Maroja Šušića, najboljeg igrača utakmice, proglašen je i najbolji strijelac Branimir Butigan iz ekipe Turčin Danče, te najbolji vratar Toni Penović iz ekipe Kokota. Bilo je to sve u Dnevniku Dubrovačke televizije. Podsjećamo, svakako ostanite uz naš program, jer od 21:30 emitiramo snimku finala Dubrovačke divlje lige. Hvala lijepa poštovani gledatelji i srdačan pozdrav do sutra.